Dobar dan, lijep pozdrav, dobro nam došli na press konferenciju uoči utakmice 19. kola HT prve lige između Varaždina i Gorice, koji se igra sutra, dakle u srijedu 3. veljače sa početkom u 15 sati na stadionu Varteksa u Varaždinu. S nama će utakmicu najaviti trener Siniša Orešćanin i naš igrač Matija Dvorneković. Krenut ćemo već po tradiciji s trenerom. Evo, nije prošlo puno od našeg posljednjeg razgovora ovako pred kamerama, samo dva nepuna dana nakon pobjede od Rijeke. Već se spremamo za Varaždin, kako je stanje, kakva je situacija? Pa, danas, evo, s ovom predstavom krećemo zapravo, mislim, mi smo već bili u Varaždinu, već i nakon utakmice, već u nedjelju u autobusu, već je bila tema Varaždin. Jučer smo se malo regenerirali, pobrali dečke da se malo maknu, čisto da malo probaju maknu glavu od nogometa, makar uvijek je to priča samo o nogometu. I kažem, danas, evo sad nakon presice imamo trening i tu ćemo se skupiti, vidjeti šta i kako i ko može, ko ne može i bit ćemo pametni nakon treninga. Da, Rijeka je ostavila dobre posljedice u onom psihološkom smislu, tri boda su tu u velikoj jednoj važnoj utakmici, ali dečki su već nakon utakmice naglasili da ako se to ne potvrdi u Varaždinu, zapravo ništa nismo napravili. Gledate li vi tako na to? Pa dobro, još jednom bih zapravo čestitao igračima i stručnom stožeru, mislim da su obavili jako velik posao kroz tjedan prije Rijeke. Je, mogu bi se složiti, kažem, ali jednostavno želimo razmišljati na način da svaka utakmica ima samo jedan novi put, pokazatelj, kako dalje. Kažem, igrači su stvarno napravili veliki napredak u defanzivnom segmentu, to se vidjelo protiv Rijeke. O tome smo jako puno razgovarali kroz tjedan prije i kažem, to je samo pokazatelj da stvarno možemo, ali naravno imala je tu i Rijeka nekakvih prilika, pa kažem, uvijek postoji prostor za napredak, znači samo je stvar, kažem, da se zajedno kliknemo, a ovako utakmice su upravo takve, sa ovakvim ishodom one tome mogu voditi, da jednostavno se dogodi ta nekakva simbioza i klik, makar je to od prvog dana, kažem, ja sam ovdje stvarno zadovoljen, sretan i osjećam stvarno jedno poštovanje svih u klubu i ponajprije igrača, tako da mislim stvarno da još jednom, kažem, pohvalio bi momčad, jer mislim da je to ovaj momčadski pristup je taj koji mi od prvog dana zagovaramo i kada sam je dolazio ovoga, to sam vidio Goricu i prije, jel? Evo, vidit ćete posljedice te utakmice protiv Rijeke nakon ovog treninga i na samom treningu. Međutim, znamo već u ovom trenutku da zbog kartona neće igrati Joy Suk, Hrvoj Babec i Nasiru Moro. Kakvi su još problemi u sastavu, tko je spreman, tko nije, tko se vraća u konkurenciju, odnosno koga još neće biti? Ne bi sad ništa odmenio prije, pa imamo još, kažem, trening i cijeli dan još do sutra. To je sasvim dio nogometa. Ozljede, kartoni, mislim, mi smo se tiče kadra i igrača, stvarno vjerujemo, imamo puno povjerenje u sve igrače koji su u kadru, tako da igrači koji će sutra nastupiti imaju punu podršku cijele slačionice i pogotovo stručnog stožera, tako da ja uopće ne sumnjam da ćemo mi odigrati utakmicu najbolje što možemo u ovom datom trenutku. Kako nas protivnik očekuje sutra, što možemo reći o Varaždinu, vrlo, vrlo neugodnom protivniku, kao i svi ostali zapravo što su u ovoj ligi? Da, pa mislim da svako kolo, sad je malo više je naglašeno ovo kolo u HNL-a zato što su, ja moram reći, svi favorita kao pod navodnicima, jel? Izgubili kod kuće Dinamo, Rijeka i Hajduk, tako da HNL je stvarno liga koja je sve bolja i bolja. Varaždin znamo, Varaždin poštujemo, mi ćemo naravno igrati najbolje što možemo i sportski da igramo na pobjedu. Ali isto tako smo svjesni da je Varaždinu, pogotovo kad igra kod kuće i je nekakav ishod je imperativ, jel? Njima su bodovi imperativ, tako da nas očekuje sigurno jedna vrlo, vrlo zahtjevna utakmica. Evo, hvala treneru za ovaj prvi dio, pa ćemo se prebaciti na Matiju Dvornekovića. Matija, evo, ti nam možeš reći iz prve ruke kakve su kod tebe posljedice utakmice na Rujevici, a vjerojatno si pričao već sa svojim igračima. Kako se sjećate, hoće li biti snage i energije za još jednu utakmicu? Pa dobro, osjećamo se fantastično. Da budemo iskreni, umor sigurno da je prisutan, ali velim, poslije pobjede i ova osvojena tri boda,
to se sve puno lakše prebrodi i zaboravi. Nova utakmica je već za dva dana, to je praktički već sutra. Vidit ćemo sutra na terenu zapravo kako će to biti osjećaj igrati već nakon 48 sati. Sigurno neće biti lako, ali kažem, regenerirali smo se dobro jučer, odradit ćemo sigurno danas jedan dobar trening, dobru pripremu za sutrašnju utakmicu i u svakom slučaju dat ćemo sve od sebe, pa kako bude. Da, s Varaždinom imamo već dosta iskustva u većini ili u svima se sudjelovao i sam. Kakvog tu protivnika možemo najaviti? Jedan od onih tvrdih, čvrstih, uvijek neugodnih. I doma i u gostima. Pa je, da. Ovo što je i šef bio baš rekao sad malo prije, liga jako zanimljiva, što i pokazuju do sada ovi svi rezultati ovih zadnjih par kola gdje stvarno svakog može pobijediti. Eto, pa i Varaždin je pretprošlo kolo doma pobijedio Rijeku na svom domaćem travnjaku, evo, velim, Šibenik dobio Dinama, Lokomotiva, Hajduka, tako da liga je jako dobra, velim, nijedan protivnik nije lagan, tako ni Varaždin, znamo šta nas čeka, neugodna ekipa, sigurno jedan težak teren, snijeg je padao sad ovdje ovih dana, tako da bit će jako zahtjevno, jako teško. Mi ćemo se pripremiti najbolje što možemo, respektiramo ih daleko od toga, ali znamo svoje neke ciljeve i probat ćemo to i sutra tamo ostvariti. Da, pričali smo tu o nekim izostancima, o stvarima koje se događaju u nogometu, među to spadaju transferi. Otišao nam je Marijan Čebraja, evo pa kao ti kao predstavnik Slačionice, on je svoj nekakav oprošteni govor održao, pa da se možda i ovako pozdravimo sa našim Čabijem nakon 2,5 godine zajednički. Pa naravno, da, mislim, meni je izuzetno drago za svakog igrača koji ostvari transfer, pogotovo ti mlađi igrači kojima i ovim ostalima koji su sad trenutno i ostali u Slačionici, to treba biti jedan put, jedan pokazatelj na koji način se sigurno može doći do nekog dobrog transfera. Čebrao će nama fali daleko od toga i kao igrač i kao osoba. Ja mu ovim putem stvarno zahvaljujem u ime svih nas na svom tom doprinosu koji je dao za klub. Ali velim, to je nogomet, to je biznis, tu nema puno emocija, jedan, dva dana o tome razmišljaš, okreći se dalje, doći neki novi Čebraja i mi ga moramo što prije prihvatiti i da ga prilagodimo našem sustavu, načinu igre i svemu, da ga nadomjesti na najbolji mogući način i to je to. Njemu želim svu sreću u Dinamu, da pokaže ono što je pokazivao ovdje do sad u Gorici i to je to. I da izgubi od Gorice sljedećim prilikom kad se sretnemo, jel? Tako je, da. Evo, s tim ćemo da završiti, dakle, u srijedu 3. veljače, stadion Varteksa u Varaždinu, Varaždin protiv Gorice u 19. kolu HT prve lige, idemo dalje, tek smo na pola.